Dobro vam večer u Otvorenom. Ovo doba godine inače već bi se maksimalno dotjerivali zadnje detalje turističke sezone. Svi kapaciteti bi se spremali, predsezona bi već krenula u ožujku. Turistička kretanja, nažalost, opterećena su brojnim nepoznanicama. Ništa se u ovom trenutku ne može tvrditi s velikom sigurnošću. Što se može očekivati od turističke sezone 2021. Naši gosti. Nikolina Brnjac, ministrica turizma i sporta. Dobro večer vam, vašim gledateljima. Damir Krešić, ravnatelj Instituta za turizam. Dobro večer. U Puli, Veljko Ostojić, direktor Hrvatske udruge turizma. Dobro večer iz Pule. U Splitu, Martina Nimac-Kalcina, predsjednica zajednice obiteljskog turizma pri HGK. Dobro večer svima. A tijekom emisije uključit ćemo i goste s velikih hrvatskih emitivnih tržišta iz Njemačke i Austrije. Uvodni prilog pripremio je Borko Brunović. Prijašnjih godina u ovo vrijeme obavljale su se posljednje pripreme prije početka turističke sezone. Danas drukčija slika. Terase puste, blagajne prazne, hoteli zatvoreni. Predsezone nigdje na vidiku. Ipak unatoč neizvjesnosti, svi se nadaju da će se do ljeta turistička slika popraviti. Ja sam optimista, vjerujem da će ona biti značajno bolja nego 2020. ali da će biti još uvijek daleko od 2019. Situacija s koronavirusom posve jasno odredit će uspjeh sezone. Zemlje koje će po brojevima, ali i percepciji biti prepoznate kao sigurne, imat će priliku ostvariti dobre rezultate. Turisti ne putuju u one destinacije koje percipiraju kao nesigurne. I ukoliko se u Hrvatskoj epidemiološka situacija u idućih mjesec dana značajno ne popravi, to bi zaista mogla biti nepremostiva prepreka svim ljudima koji se bave turizmom bez obzira na kvalitetu. Epidemiološka situacija od ove izjave iz siječnja itekako se popravila, no neizvjesnost je dalje tu. Teško je predviđati, uvijek će to ovisiti o epidemiološkoj slici, vidjeli ste i sami. Malo pogoršanje u Velikoj Britaniji, otkazuju se letovi. Dok hotelijeri razmišljaju o plaćanju testova za goste, iznajmljivači spas vide u cijepljenju. Računam na to da ću se prvenstveno ja cijepiti da bi zaštitila sebe, svoje bližnje, a i goste koji mi dolaze. Resorno ministarstvo zatražilo je da turistički djelatnici budu na listi prioriteta za cijepljenje. Provedena je i anketa, no čini se za sada nema mnogo zainteresiranih. Mislim da treba to nastojati, bolje informirati ljude, još i malo aktivirati o važnosti cijelog sustava sigurnosti koji se sad pokreće u cilju brendiranja Hrvatske kao sigurne destinacije za goste i za djelatnike. Bez obzira na brojne nedoumice, HTZ se priprema za turističku sezonu. Sprema se i strategija promidžbe na desetak tradicionalnih europskih tržišta. Mi pripremamo sve i spremni smo pustiti kampanje kad procijenimo da će interes za putovanjem porasti. Dakle, kad padne broj zaraženih u cijeloj Europi, počet će puno veći interes za putovanjama uopće. U Dubrovniku se ne nadaju ozbiljnijoj sezoni prije lipnja, no kampanja na ključnim tržištima SAD-a i Engleske je spremna. Očekuju da će Europa imati jasna pravila i da će se gledati sigurnost regija, a ne država u cjelini. Ono što očekujemo sada u idućoj ovoj 2021. sezoni je prvo da će Europska unija imati jasne standarde i mjerila po pitanju koja destinacija je sigurna za putovanje. Da će u tim standardima i mjerilima ne ići direktno na zemlju, nego na regiju, dakle na području u koje gost dolazi. Uz borbu za goste vodi se i bitka tko će ih po odredištima voditi. Turistički vodiči na nogama, najavljena izmjena zakona će, kažu, omogućiti stranim vodičima da pod jednakim uvjetima kao i domaći vode turiste na sve pa i zaštićene lokalitete. Ja ću biti vrlo otvorena, smatram da su to strani turoperatori, gdje se pokušava izbacivanjem lokalnog vodiča naprosto smanjiti cijena usluge. A u Europi se vodi burna rasprava o tome tko će moći, a tko ne, slobodno putovati. Razmišlja se o COVID putovnicama koje posebno zagovaraju zemlje do kojih je teže doći automobilom. Odluku će, kaže resorna ministrica, donijeti Unija. Hrvatska će neovisno o njoj uvesti nacionalnu sigurnosnu oznaku za hotele, kampove, marine i plaže. I kad dobijete to jednu oznaku, samim time će gost dobiti i potvrdu da ulazi u prostor koji se pridržava svih epidemioloških mjera i Hrvatska turistička zajednica će uskoro i početi sa promocijom, odnosno promotivnim aktivnostima upravo te oznake. Dobar rezultat ovisit će o našim tradicionalnim gostima, među njima i Austrijancima. Agencija sa sjedištem u Gracu provela istraživanje prema kojemu 73% ispitanih želi ići na godišnji odmor. Za njih 36% prvi će izbor biti Hrvatska.
Vrlo je važno imati osjećaj da ste sigurni u nekoj zemlji što god da se dogodi. Taj se osjećaj sigurnosti može postići odgovarajućim protokolima, tako da se gosti u svakom slučaju osjećaju zaštićeno. Mi smo pokrenuli paket za klijente, ništa se ne brinite. Dakle, 14 dana prije početka odmora ponuda se može besplatno poništiti. Posve je jasno da će se ove sezone voditi žestoka borba za svakog gosta. Zbog blizine i mogućnosti dolaska automobilom, prošle godine Hrvatska imala dobre rezultate. Treba se što bolje pripremiti, no ipak će na kraju sve ovisiti o cijepljenju i stanju s pandemijom. Kako se Hrvatska treba pripremiti za ovogodišnju sezonu? To je pitanje Facebook stranice Otvorenoga. Komentirajte, dio komentara objavit ćemo kao i obično kasnije u emisiji. Ministrice, prošle godine u ovo doba se ipak normalno pripremalo za sezonu, međutim sve to je vrlo nenadano palo u vodu. Sezona se pokazala bolja nego što se očekivalo, ali naravno slabija od onoga na što smo navikli. E sad, gdje smo sad? 2021. Jako je puno otvorenih pitanja. Kakve su razgovore na razini Unije? Kako će sve to funkcionirati? Što će biti dozvoljeno? Kako će se putovati? I kad to kreće? Puno pitanja. Pa ovako, kao što ste sami rekli, prošla godina, znači i naši domaći stručnjaci, a i strani, su imali predviđanja daleko slabije od onog što je bio rezultat ovoga turističke sezone. Na 50% otprilike naše rekordne 2019. godine. Dakle, samim time sad to je dokaz da smo na vrijeme se zatvorili, na vrijeme smo se počeli otvarati i uz pridržavanje svih epidemioloških mjera i standarda imali smo ovakvu turističku sezonu kakvu smo imali i samo je dokaz da je sam turistički sektor pokazao se puno žilaviji i otporniji nego što su svi pomišljali. Dakle, Hrvatska je imala izuzetno dobre rezultate u odnosu na bilo koje druge mediteranske zemlje i naravno da ćemo tome težiti i ove turističke sezone. Mi održavamo sastanke redovite sa direktorima naših predstavništva na imitivnim tržištima. Uključili smo i naše veleposlanstva u sastanke i ono što dobijamo povratne informacije od njih da turist traži prvenstveno pita kakva je epidemiološka situacija kod nas. Drugo pitanje je stanje sigurnosti. Kao što ste mogli čuti iz ovog priloga. Dakle, to je vrlo važan segment. I treće pitanje je kakva je procijepljenost. Dakle, samo ta pitanja da su nešto s čime se redovito bavimo i sami bookingsi postoje, sama zanimanja dakle, za putovanjima postoje. Međutim, bukiranje je fleksibilno, bukira se koji prošle godine najviše, to su neki objekti kao što su kampovi, ko što kuće za odmor, nautički turizam, dakle ima potražnju, zatim za odmor na otvorenom, aktivni odmor. To je ono što sve što današnji turist traži, a prvenstveno upravo kroz ovu sigurnost koja se cijelo vrijeme proteže. A kako su razgovori na razini Unije? Dakle, jesu li donesene neke odluke? Čuli smo gradonačelnika Dubrovnika koji kaže da Unija treba donijeti jasna pravila. Znamo li mi sada u ovom trenutku ta pravila koja će vrijediti za sezonu? Ovako, na zadnjem sastanku šefova država i Vlada, upravo se razgovaralo o određenom certifikatu, ali certifikatu koji bi se koristio samo isključivo u zdravstvene svrhe. Dakle, nije se raspravljalo o nikakvim takozvanim COVID putovnicama koje bi se koristio kao neki putni dokument, kao putna isprava, već dokument koji bi služio samo dakle, kao potvrda za cijepljenje u zdravstvene svrhe. I države članice su... Bi li on bio uvjet? Molim? Bi li on bio uvjet za ulazak u neku zemlju ili ne? Ne, o tome se dakle nije raspravljalo. Znači, raspravljalo se samo o jednom certifikatu sa zdravstvenog aspekta i sa zdravstvenog sagledavanja. Gledajte, cijepivo nije obvezno. Druga stvar, cijepivo još nije dostupno općoj populaciji. Samim time da postavite takav jedan uvjet je za sada ograničavanje slobode samog kretanja i to može biti diskriminatorno. Znači, vi ako ste se cijepili možete putovati, a neka od mlađe populacije koja nije došla znači, na red, znači on ne bi mogao imati biti određena ograničenja. I samim time, dakle, to su još u sve u fazi i razgovora, ali ono što su države članice napravile, izradile su sad smjernice izrade jednog zdravstvenog certifikata koji mora biti interoperabilan sa različitim sustavima, znači između svih država članica, ali opet ponavljam isključivo i samo korištenje u zdravstvene svrhe. Mm-hmm. Idemo malo do Pule i do gospodina Ostojića. Gospodine Ostojiću, puno smo razgovarali i prošle godine. U ovom trenutku, prema vašem viđenju, prema vašim informacijama koje vi imate i od članova vaše udruge velikih turističkih kuća, ali isto tako naravno i izvan Hrvatske, što je u ovom trenutku ključno što bi Hrvatska trebala poduzeti da što bolje dočeka turističku sezonu? Pa evo, prije nego što odgovorim na vaše pitanje, samo jedna mala korekcija ovog uvodnog priloga. Dakle, postoji značajan interes, barem hotelijera, što se tiče cijepljenja.
Hrvatska udruga turizma zajedno sa udrugom poduzetnika u hotelijerstvu Hrvatske napravila je anketu i negdje 70% stalno zaposlenih ljudi je zainteresirano za cijepljenje, shvaćajući da, kao što je rekla jedna vaša gošća, je to dobro za njih, za njihove obitelji, za njihove kolege, suradnike i naravno za goste, i da time omogućuju biznis i ostvarenje svih poslovnih planova za narednu turističku godinu. Gradonačelnik Dubrovnika je jasno rekao da treba definirati pravila s jedne strane. Ono što je danas, barem koliko ja znam jasno, je jedino da ukoliko pojedino područje, mi to čitamo županija, je u takozvanoj zelenoj zoni, to znači da ima manje od 25 ili manje novih slučajeva u zadnjih 14 dana, da tu nema mogućnosti postavljanja ograničenja putovanja. Sve ostalo još uvijek nije jasno. I to je bio jedan od osnovnih izazova, da ne kažem problema, protekle godine, što su pojedine države, počevši od Nizozemske, pa nakon toga Austrije, ako hoćete, Italije, pa i Slovenije, donosili proizvodne odluke temeljem nekih njihovih kriterija, a upravo zbog toga što nije bilo dogovora na razini Europske unije. Dakle, ono što je u ovom trenutku ključno je da pokušamo se procijepiti što je prije moguće, da se jasno definiraju pravila putovanja na razini Europske unije i da se naravno svi turistički profesionalci kvalitetno pripreme za narednu godinu, da s jedne strane se ne pokaže ni na koji način da je protekla godina bila teška, i s druge strane da napravimo isti rezultat koji smo napravili prošle godine što se tiče epidemioloških mjera, a to je da, barem prema našim spoznajama, u niti jednom komercijalno smještanom objektu nije zaražen niti jedan gost. Dakle, Hrvatska je i lani bila, prije početka cijepljenja i pronalaska cjepiva, sigurna destinacija i nema nikakvih razloga da to ne bude i ove godine. Gospodine Krešiću, koje su neke ključne poruke koje bi Hrvatska u ovom trenutku trebala poslati svjetskom tržištu? Pa ja mislim da su ključne poruke sasvim jasne i to je zapravo nekav zajednički nazivnik svega ovoga što su moji prethodnici govorili i u prilogu, evo, i gospođa ministrica i gospodin Ostojić, dakle sigurnost. Mi prije svega trebamo poslati poruku da smo sigurna destinacija i da držimo tu epidemiološku situaciju pod kontrolom. Jer bez obzira što mi radili, nama će uspjeh ili neuspjeh turističke sezone 2021. u velikoj mjeri ovisiti o epidemiološkoj situaciji. Dakle, ukoliko epidemiološka situacija bude dobra, mi imamo razloga očekivati jako dobru turističku sezonu, vrlo vjerovatno i bolju od ove 2020. jer, koliko ja vidim, dakle, i turistička ponuda i turistička potražnja je, tako sportskim rječnikom kazano, u niskom startu. I svi jedva čekaju da se tržište otvori, međutim, kad to ne dopuštaju epidemiološke okolnosti, onda to nije realno očekivati. Dakle, sigurnost je apsolutni prioritet i mi moramo ulagati u sigurnost. Ono što je dobro za Hrvatsku je da je Hrvatska već tradicionalno percipirana kao sigurna destinacija. Ako pogledate neke indekse, gdje je najvažniji zapravo Travel and Tourism Competitiveness Index kojega objavljuje svako dvije godine Svjetski ekonomski forum, onda možete vidjeti da je upravo u tom aspektu sigurnosti, kako fizičke sigurnosti, ali tako isto i zdravstvene sigurnosti, i higijenske sigurnosti, ispravnosti i tako dalje, Hrvatska uvijek vrlo dobro rangirala. Tako da bih ja rekao da mi imamo jedan imidž sigurne destinacije u širem smislu riječi na međunarodnom turističkom tržištu. Taj imidž sigurne destinacije zajedno sa relativno dobrim upravljanjem epidemiološkom situacijom prošle godine nam je priskrbio tih 50% sa kojima se toliko hvalimo. I mislim da taj recept na neki način trebamo probati iskopirati i 2021. godine, pri čemu će to biti puno teže, jer u ovu turističku sezonu ulazimo pod malo nepovoljnim ipak okolnostima nego što je to bilo prošle godine. Zašto? Pa jasna je stvar, zato što prošle godine, to ste vi evo pitali ministricu u uvodnom vašem pitanju, dakle, prošle godine smo pripremali normalnu turističku sezonu i negdje u četvrtom i u petom mjesecu smo brojeve novo zaraženih osoba brojali na prste jedne ruke, a sad onaj dan kad imamo manje od 200-300 možemo kazati da je dobar dan. Ministrice, čuli smo gospodina Ostojića, kaže da je oko 70% turističkih djelatnika među onima koji su oni anketirali spremno se cijepiti. Je li to nešto o čemu se možda razgovaralo na vladi? Znamo, nažalost, kakva je situacija sada sa distribucijom cijepiva, da je ona ipak bila usporena, da je došlo do zastoja. Je li se razmišlja na vladi da se ide prema tome da se turistički sektor
dobije nekako malo višu poziciju među prioritetima. Mi smo upravo Ministarstvo turizma i sporta pokrenulo tu inicijativu. Dakle, mi smo to pri našem savjetu za oporavak i razvoj turizma u kojoj su uključene i Hrvatska udruga turizma i ostale udruge, udruženja, svi dionici turističkog sektora postavili jedno pitanje, da vidimo koliko je uopće dionika zainteresirano za cijepljenje, za procijepljenost i da vidimo na kako bi to, da zamolimo njih, naše članice, da naprave jednu anketu. Ankete su nam došle, znači, iz Hrvatske udruge turizma i Hrvatske gospodarske komore, iz nekih udruženja, da otprilike 70% turističkih djelatnika, što je izuzetno pohvalno, bi se želio cijepiti, jer smatramo da je to izuzetno važno. Turistički djelatnik je u direktnom kontaktu sa gostom, i samim time je ta sigurnost koja se javlja i kod gosta i kod korisničkog djelatnika izuzetno važna i bitna uz pridržavanje naravno svih epidemioloških mjera i standarda. Hoće li onda biti moguće pogurati sektor da neće se cijepi? Neće se pogurati, nego gledajte, ima postoje, vlada je usvojila plan cijepljenja, imate prvu, drugu fazu, zna se koji su prioriteti i nakon toga kad dođu u trećoj fazi pri cijepljenju same opće populacije, tu bi bili onda turistički djelatnici koji je izuzetno važan sektor, upravo zato i svega ovoga što je gospodin Ostojić upravo sada i naveo, jer je važan sam taj kontakt i turista, ono što smo rekli, gleda gdje je, kakva je sigurnost u državi članici, a ono treću stvar što gleda kakva je procijepljenost. I još ono što je važno tu istaknuti, prema ECDC-u bit će to jedna karta, posebna karta gdje će se također brojiti kolika je procijepljenost između država članica. Idemo sada do Splita gdje nas čeka gospođa Kalcina. Gospođa Kalcina, obiteljski smještaj i dalje naravno broji najveći dio kreveta koje Hrvatska ima za ponuditi turistima. Kako ste prezimili? Jeste li u problemima? Spremate li se za sezonu? Ima li upita? Ponovo puno pitanja. Naime, evo teško, sada dolazi to jedno kritično razdoblje kada su zapravo svi potrošili ono nešto zaliha što su uspjeli, oni koji su uspjeli prošlu sezonu zaraditi i sada je zapravo pitanje samo kako preživjeti do tog 6., 5. mjeseca kada se zapravo najavljuje dolazak nekako prvih gostiju. Međutim, ja bih se također voljela osvrnuti na cjepiva iz priloga. Imali ste jednu gošću koja je također iznemljivačica koja je potvrdila da bi se cijepila. Mi smo također radili jednu anketu u jednoj grupi gdje je negdje oko 500 iznajmljivača sudjelovalo i oko 60% ih se izjasnilo također da bi se cijepilo, osobito radi turizma, dakle i svog poslovanja. Dakle, imamo tu jednu veliku količinu, jedan veliki broj turističkih djelatnika sve ukupno koji bi bili zainteresirani. Ja sam sigurna da s vremenom bi se možda i povećao taj broj iznajmljivača i svih ostalih turističkih djelatnika. Međutim, htjeli mi ili ne htjeli, nećemo se sigurno svi moći cijepiti do kraja ove sezone. Prema tome, ne može se samo razlikovati i turističke djelatnike i goste koji su cijepljeni, a koji nisu, nego bi zapravo trebalo uz cijepljenje paralelno raditi na olakšavanje, omogućavanja testiranja. Jer naime, već sigurno druge zemlje će postaviti uvjet da se ne može ući u njihovu zemlju, odnosno da se ne mogu vratiti njihovi državljani ukoliko nemaju negativan test u posljednjih 48 ili 72 sata. I sada, ukoliko i mi budemo imali paralelno kao i svi drugi takav jedan uvjet, postavlja se problem svim tim gostima koji bi zapravo voljeli doći, a ne samo da se možda nisu htjeli cijepiti, nego možda nisu bili u mogućnosti cijepiti se zbog toga što im to povećava troškove dolaska i boravka ovdje. Naime, za jednoga stranca da ovdje napravi koji je test, dođu mu oko 100 eura. Dakle, imate jednu četveročlanu obitelj, oni za povratak nazad u svoju zemlju moraju još 400 eura potrošiti samo na to testiranje. S druge strane, nema dovoljno punktova i nije dovoljno organizirano to testiranje. Dakle, trenutačno recimo u velikim gradovima te uglavnom samo higijenski zavod ili tako jednu veliku zdravstvenu ustanovu možda koja to organizira i njima je to jako komplicirano ukoliko čak i trenutačno te borave, ja to iz osobnog iskustva znam, i naručiti se i biti sigurni da će dobiti test u roku od 24 sata zbog toga što im to vrijedi, jer 8 sati dakle moraju putovati sutra, još ako moraju mijenjati lokaciju odnosno zemlje, to im je još veći stres i pitanje je da li mogu platiti karticama, gdje moraju doći, koliki red moraju čekati. Dakle, zaista im je jako komplicirano za njih. Po meni bi to trebalo omogućiti na puno više punktova zbog toga što će sigurno biti ta uvjet od strane drugih zemalja. Da ne govorimo ukoliko slučajno još moraju uplatiti ulazak u Hrvatsku, recimo ako stoje 10 dana, oni će morati testirati se i za ulazak u Hrvatsku i za izlazak iz Hrvatske. Dakle, imamo jedne duple troškove. Prema tome, samo bih voljela dati jednu sugestiju da se paralelno radi ne samo na
cijepljenju, nego i na omogućavanju što lakšeg, što jeftinijeg testiranja. Otvorili ste jedno zanimljivo pitanje, čujemo ministricu, dakle, razgovarali se o ovoj temi, naravno da je svakom gostu itekako važna, može ga koštati poprilično puno i otežati mu ili olakšati putovanje ako se dobro pripremimo. Tako je, razgovaramo i o tome. Dakle, bili smo na sastancima sa Hrvatskim zavodom za javno zdravstvo, da upravo ovo sve što je navedeno, da vidimo na koji način osigurati turistima, jer i samo Svjetsko vijeće za putovanje i turizam kaže da bi trebalo nekako regulirati same smjernice testiranja pri dolasku i odlasku turista. I na taj način smo i razgovarali sa Hrvatskim zavodom za javno zdravstvo, vidimo, jer prošle godine, ako se sjećate, bilo je problem i samih kapaciteta, sami dovoljni kapaciteta obrade. Pa smo sada na vrijeme počeli razgovarati i o tim mogućnostima. Na mogućnostima što je to potrebno, da li to od PCR testova. Vi sad vidite da, recimo, dolasku u Hrvatsku. Svaka država članica ima, recimo, svoje neke specifičnosti. Hrvatsko je negativan PCR test u 48 sati. Sad vraćamo na ona jasna pravila, zajednička pravila. Tako je, da. Znači, što bi trebalo izregulirati u principu, da vidimo na koji način bi to utjecalo, jer kažem, za Hrvatsku sada je negativan PCR test 48 sati ili imate karantenu, dakle, koje su to standardi, na koji način se ulazi, izlazi. I također smo razgovarali, dakle, sa Hrvatskim zavodom za javno zdravstvo upravo da vidimo da li su ti kapaciteti koji su prošle godine bili problematični, da se omogući dovoljno kapaciteta, da se omogući dovoljno mjesta na kojima se turisti mogu testirati, da vidimo na koji način možemo uopće omogućiti svim turistima koji dolaze, jer svaka država članica će vjerovatno tražiti određene kriterije. Potpuno novi segmenti u pripremi sezone, gospodine Krešiću. Da, ja se nadam jedan segment koji neće dugo trati. Ali evo, slažem se s ovim primjedbom PCR testiranju. Dakle, ono što je potrebno osigurati, potrebno je turistima na neki način, ako ne već pojeftiniti, a onda bar olakšati to PCR testiranje. Dakle, da imaju jasne upute gdje se mogu testirati. Znam da su krajem prošle sezone neka velika hotelska poduzeća imala inicijativu da čak u njihove objekte dolaze neko medicinsko osoblje. Tako je, bili su spremni sufinancirati ili financirati u potpunosti, gdje onda turist, ako je PCR test preduvjet da se vrati u svoju zemlju, ta ekipa može doći dan prije napraviti i uzeti te briseve i sutra na mail dobiju rezultate. Međutim, ovdje treba reći jednu drugu stvar. Mi smo dosta orijentirani na sebe. Dakle, i stalno govorimo kakva je epidemiološka situacija u Hrvatskoj, koliko su procijepljeni ili prokuženi, kako god hoćete, i turistički radnici, i opća populacija itd. Međutim, ne manje važno je zapravo kako će biti epidemiološko stanje u onim zemljama koja su važna emitivna tržišta za hrvatski turizam. Dakle, u Njemačkoj, u Sloveniji, u Austriji, u Italiji, pa onda ovim srednjoeuropskim zemljama. Ne znam, Češka, Slovačka, idemo upravo do Njemačke malo pogledati. Tamo nas čeka gospodin Selimir Ognjenović u Njemačkoj zatrpanoj snijegom. Jedno iskusno turističko ime. Dobar večer, gospodine Ognjenoviću. Pa evo, što kažu Njemci? Što kažu Njemci? Što ih zanima? Malo se prekida. Što kažu Njemci? Da. Što ih zanima zapravo, da li u ovim uvjetima u kojima sada oni žive pod zaista ozbiljnim restrikcijama, puno težima nego što i Hrvatska u ovom trenutku ima, razmišljali uopće o godišnjem odmoru? Sigurno da razmišljaju isto koji mi svi, i vi i svi u Hrvatskoj, svi ljudi koji su preživjeli sve te lockdowne i probleme koje je dolazila ta korona, imaju ogromnu potrebu za putovanjima, za kretanjima, i ta želja za putovanjima je manje upitna nego što je ikad bila. Problem je da se radi o jednom svjetskoj pandemiji i o jednom problemu koji je stvorio ogromnu nesigurnost kod svih ljudi, čak u stvari koje su bile prije same po sebi razumljive. Sigurnost je jedan od preduvjeta i dobro to prepoznajemo, da će se putovati tamo gdje će čovjek osjećati se siguran. Hrvatska treba raditi na tome i ja mislim da je put prema tome priprema i još jedna stvar, odgovor na sva pitanja koje će imati naši gosti. A kad ističemo pitanja, onda nisam čuo da je netko rekao ovdje, a ja smatram našim najvećim argumentom za ulazak u sezonu 21, to je iskustvo 2020. I ne slažem se sa gospodinom Kresićem da nam je teže sada nego što nam je bilo lani. Lani smo u ovo vrijeme još dočekivali Alkare u Minhenu, radili velike prezentacije i onda je došao početkom marta taj veliki zastoj. Brojač Bookinga vrtio se takvom brzinom natrag koju to nikad nitko nije doživio. Mi nismo imali nikakva iskustva koja možemo kopirati. Snašli smo se. Hrvatska udruga napravila je propozicije kako će zaštititi goste koji dođe. Napravili su to i brodari koji su kasnije nešto radili. Mi smo
na kraju ispali 2020. dobar domaćin. Ispali smo, nismo razočarali nikog ko je došao k nama i to je naš najveći kapital. Na bazi 2020. treba graditi 2021. povući sva iskustva i u svakom slučaju ovisimo o ukupnoj epidemiološkoj situaciji, ali ju mi ni sada ne možemo prognozirati. Mi ćemo se morati njoj prilagođavati u svakom trenutku i u svakom trenutku našim gostima pružati rješenja i odgovore na sva pitanja koja ih budu dovodila u dilemu da li je putovati sigurno ili nije. Njemački gosti, kada možemo očekivati da će se pokrenuti? Znamo li tu informaciju? Uskrs je prvi vikend travnja. Može li ih se očekivati već tada? Naravno da ovisi o cijelom nizu okolnosti, ali je li pitaju već i za te ranije termine? Pitaju. U svakom slučaju, mi smo imali dolazak sad u jednu kuću u Istri pred dva dana. Postoje oni najhrabriji, ali na njima ne treba graditi pravilo. Moja očekivanja su da će biti za Uskrs kretanja, uglavnom oni koji imaju kuće kod nas, nešto malo više u kampovima. Evo još jedna stvar koja stvara sigurnost i koju mi ovdje ističemo. 30, čuo sam podatak da 30 kampova u Hrvatskoj radilo je ove čitave zime. Treba li vam veći dokaz povjerenja nego što su pokazali ti ljudi prema svojim domaćinima u kampovima? Poruka da ćemo zbog toga još više u kampovima početi ranije isto je jedna pozitivna poruka koju ovdje šaljemo tržištu i u svakom slučaju početak ne očekujem u nekakvoj velikim brojkama na sve do negdje kraja petog mjeseca. Zbog čega? Zbog toga što uvjeti, oni recimo njemačka vlada sutra zasjeda da bi vidjela hoće li lockdown trajati još do kraja marta. Mi tražimo od naših i ministarstva i svih jedna trajna rješenja koja će se dogoditi za ljeto. A u jednoj čitavoj Europskoj uniji i u ovoj velikoj Njemačkoj njihovih 16 država ne može se dogovoriti o tome kako se ponaša. Svijet se bori protiv jednog zajedničkog zla, prema njemu se prilagođava. Mi smo ti koji se isto možemo i moramo tome prilagođavati i ponavljam još jedan put sa odgovorima našim gostima na sva pitanja, sa odgovornim ponašanjem i organizacijom njihovih godišnjih odmora kad dođu k nama, kao što smo to napravili 2020. Ne znam ko može više nego Hrvatska reći mi vas nismo razočarali ni 2020. Hvala vam na ovim lijepim riječima i lijepi pozdrav Njemačkoj. Čuvajte se snijega. Nadam se da će proći ipak da vas neće zatrpati jako dugo. Hvala vam puno na uključenju emisije. Poželite mi da me uskoro zatrpa booking. Može, dogovoreno. Imate te naše pozdrave i želje. Hvala vam lijepo. Idemo do gospodina Ostojića do Pule. Gospodine Ostojić, ja sam čula jednu informaciju. Hotel sa 5 zvjezdica u Petrčanima pokraj Zadra i Adera za idući valentinovski vikend je rasprodan. Znači, hotel 5 zvjezdica koji nije čak ni mali je rasprodan i to su uglavnom prevladavaju zapravo domaći gosti, ima i nešto stranaca. Što nam govori taj podatak? Imamo li još takvih slučajeva prema vašim informacijama kod hotela? Pa ima slučajeva. Mislim, hoteli koji su otvoreni vikendima su uglavnom puni. Međutim, to je splet okolnosti. Mi znamo da su zatvoreni restorani, kafići i ljudi su jednostavno željni odmora, željni su bijega iz te sive, da ne kažem crne svakodnevnice. I vikend turizam je ove zime bio jako, jako izražen prvenstveno u hotelima, ali kao što je rekao Selimir i u kampovima. Dakle, to je nešto što u svakom slučaju ohrabruje, to je nešto što pruža nadu da i kad broj turista, ne samo domaćih nego i iz inozemstva, bude i veći, da ćemo mi znati te goste sukladno aktuelnim epidemiološkim okolnostima primiti i da ćemo se zaista pokazati kao pravi profesionalci što smo učinili 2020. Samo da se nadovežem još sa jednom rečenicom na Selimira. Naravno, pored kvalitetne i prihvatljive epidemiološke situacije u zemlji i na emitivnim tržištima, pored pravila koje bi bila poželjna definirati na razini Europske unije, pravila putovanja, režimi prelaska granica, sigurno da je ono što je on rekao, to je
pravovremeno i kvalitetno pružanje informacija i sa destinacije prema svima onima koji su za to zainteresirani, jedan od ključeva uspjeha. Dakle, nemamo mi šta raditi nekakve klasične promotivne kampanje, mi se moramo baviti komunikacijom i samo ću vam reći jedan primjer. Lani je Hrvatska udruga turizma pokrenula newsletter koji je u manje od 5 tjedana vidjelo 600.000 ljudi, od kojih gotovo polovica iz Njemačke. Dakle, ljudi su željni informacija, žele dobiti pravovremene, kvalitetne informacije i na taj način isto tako pravovremeno planirati svoje putovanja i svoje godišnje odmore. Gospođo Brnjac, u kratkim crtama malo vam bježe vrijeme emisije. Ta nacionalna naljepnica koja će se dijeliti smještenim kapacitetima, na koji način, kada ćete krenuti tu akciju, koji će biti preduvjeti da se dobije ta naljepnica koja onda naravno se može iskoristiti u promotivne svrhe, nacionalna naljepnica sigurnosti? Pa sad ja bih se prvo vratila na ovo što je rekao gospodin Selim ili gospodin Ostojić, komunikacija koja je bitna. I upravo tu smo pokrenuli od komunikacije, je krenula i naša ideja jednog novog projekta Safe Stay Croatia, znači siguran boravak u Hrvatskoj, koji se zasniva na izradi sigurnosnih protokola, edukacije naših subjekata u turizmu vezano su same sigurnosne protokole. Zatim treće, uz izdavanje oznake sigurnosnog objekta. I četvrto, sama je promocija Republike Hrvatske kao sigurne destinacije. Znači, kroz sve te segmente, znači, bili su uključeni svi naši dionici turističkog sektora u samo izradu samih protokola, koje na kraju, naravno, razradio i pogledao Hrvatski zavod za javno zdravstvo. Dakle, dodjeljivat će se prema samoprocjeni. Dakle, uključeni su i hoteli, i kampovi, i marine, znači privatni iznajmljivači, zatim nacionalni parkovi, muzeji, znači svi oni dionici u turističkom sektoru koji će zatražiti i prema samoprocjeni, dakle, ispunit će jedan obrazac i dobit će od Ministarstva turizma i sporta tu jednu oznaku da se pridržavaju svih protokola. Na toj oznaci će biti QR kod u kojem će se točno biti podatak apsolutno svi ovi što su vas upravo sada komentirali, da su potrebni svi, sve što turist traži na jednom mjestu. Znači, imat ćemo čak i kartu Republike Hrvatske podijeljenu po županijama, kakva je situacija sa brojem zaraženih. Mi znamo da je recimo ovo ljeto bila situacija na nekim otocima gdje uopće nije bilo zabilježeno niti jedan oboljeli, pa ćemo staviti u suradnji sa našim županijama da se redovito ažurira takva jedna karta, da turist ima sve informacije o dolasku, šta mu je sve potrebno, da vidi sve te protokole, šta se događa u slučaju zaraze, na koji način pojedini objekte primjenjuju koje protokole, koji su to objekti koji su uključeni, dakle, u samo taj oznaku. Znači, sve će biti na jednom mjestu. Same kontrole, dakle, te jedne oznake će se raditi na ad hoc bazi i Ministarstva turizma i sporta, isto tako kroz naše udruženje koje su uključeno u naš savjet i naravno i sam gost, odnosno turist, će moći dati na web stranici svoje neko zapažanje, iskustvo koje ima u određenom objektu. Na taj način stvaramo upravo ono što cijelome govorimo, sigurnost. Jer taj način je to bitno, ono što gost traži, da dobije sve informacije na jednom mjestu, da ne mora gledati na 10 različitih mjesta i prikupljati različite informacije, već da na jednom mjestu dobije upravo ono sve što mu je potrebno za putovanje kad dolazi u Republiku Hrvatsku. Idemo vidjeti što traže gosti iz Austrije. Čeka nas kolega SORF-a Kristijan Veršuc, koji inače je dopisnik iz ovih krajeva, tako da govori i hrvatski jezik. Trenutno se nalazi inače na Kosovu u Prištini, prati tamo aktualna zbivanja. Gospodine Veršuc, čuli smo na početku emisije podatak da velika većina Austrijanaca želi putovati i htjela bi, planira putovati. Što su u ovom trenutku njihovi prioriteti kojih bi ih možda mogli privući Hrvatskoj? Ja mislim da, nažalost, je manje važno što su prioriteti Austrijanaca, nego je pitanje kakve uvjete će postaviti austrijska vlada. Znate, u tom kontekstu to je da najveće pitanje sada, ako morate da idete u karantenu, imate 2 nedelje, morate onda da napravite još test i tako dalje. To je naravno nije ambijente koje je dobro sa putovanjem. Ja sam pričao pre emisije sa nekim hotelijerima koji su u Austriji, koji imaju svoje hoteli u Hrvatskoj, poput Falkensteina grupa, i oni su tražili realno 3 tačke. Prvo, jednu jasnu strategiju u vezi sa testiranjem što se tiče i ulaska u Hrvatsku i izlaska iz Hrvatske, to znači kada ljudi se vrati kod kuće, o tome ste već pričali, što je tamo mora da bude dovoljnih mjesta za testiranje i povoljne cene.
Drugo, o tome ste još nije pričali, je pitanje noćnih klubova i parova. Ako se sećate, sredinom 8. mjeseca, kada je Austrija i drugi zemalja su odmah tražili da turisti mora da se vrati natrag, to je stvarno bila veliki problem i veliki udar na turistički sezon u Hrvatskoj. U tom planu te hotelijeri su tražili da jasne poruke šta će biti sa ovim noćnim klubovima. Njima bilo bi najbolje da te noćni klubi ne radi. I treća tačka bila jasna strategija za vakcinaciju, to znači vakcinacija i ovih turističkih radnika, ali i te ljudi sa kojim turisti imaju dodirnih tačaka, to znači ako se nalazite na primjer u Opatiji i kupite tamo nešto, da tamo vakcinisano su, naravno su sve te ljudi koji rade u kioscima ili u dućanima na primjer. To su te jasne poruke koje sam dobio od austrijskih hotelijera. Što mislite, hoće li Austrija pozvati svoje državljane da možda ljetuju unutar Austrije? Naravno. Ja mislim, ja uopšte ne vjerujem da imate neko rješenje na razini Evropske unije, to je se dokazala već cela pandemija. Naravno, Austrija nema interesovanje da ljudi putuju. Vi znate što Austrija je izvanredna turistička destinacija. Koroška je imala izvanredan dobar letni sezon. To znači, Hrvatska mora stvarno sve da radi, da nema povoda da onda nešto radite, da ojačite ponovo te mjere. Naravno, to niko neće ispričati od strane vlade, ali meni je jasno da ta strategija postoji, da ljudi da ostaju u Austriji, da sprovodi svoj odmor tamo u Austriji. Ne zaboravite, sada imamo lockdown, zimski sezon je potpuno propao, to znači to je vrlo teško i za austrijski hotelijeri. Hvala vam puno na novim informacijama, novim razmišljanjima, srdačan pozdrav i čujete se. Hvala vam lijepo. Hvala. Evo, gospodine Krešiću, i prošle godine smo zapravo otvarali to pitanje neke taktike pojedinih zemalja, recimo nama nekih susjednih Italije, Austrije, koliko su njihove odluke bile zapravo vođene i time da zadrže svoje državljane kod sebe, da potroše ipak novac kod njih. Možemo li očekivati takve nekakve taktike i ove sezone? Pa ja bih rekao da možemo. Evo, ako naš sugovornik iz Austrije, koji sasvim sigurno bolje poznaje situaciju u Austriji, tvrdi da to možemo očekivati, ja nemam razloga misliti drugačije. Ono gdje je Hrvatska na neki način, ja bih rekao, u nedostatku u odnosu na nekakve zemlje okruženja je to što imamo vrlo slabu domaću turističku potražnju, recimo u Austriji, u Italiji, u zemljama koje nas okružuju, 40 do 50% ukupnog broja turističkih noćenja zapravo dolazi od domaćih turista, to je u Hrvatskoj negdje oko 10%. Mi jednostavno nemamo kapacitet, čak ako bi aktivirali cjelokupnu domaću turističku potražnju, koju bi realno mogli aktivirati, još uvijek ne bi bilo dovoljno. Mislim, se razumijemo, nije ni to zanemarivo, ali još uvijek ne bi bilo dovoljno da nadoknadimo eventualni nedostatak inozemne turističke potražnje. Austrijanci su u malo drugačijem položaju. Oni ako bi aktivirali svoju domaću turističku potražnju plus turističku potražnju koja gravitira sa nekakvog njemačkog govornog područja, to je onda ipak malo drugačija situacija. Tako da mi moramo definitivno biti puno više orijentirani na strana turistička tržišta i pri tome naravno mislim na ova tradicionalna hrvatska tržišta koja su sklona Hrvatskoj, dakle tu je prije svega tržišta zapadne i središnje Europe, ali ovo ne treba zanemariti kao što je to bilo prošle godine, niti ova regionalna tržišta Bosne i Hercegovine i Srbije, naravno u skladu sa nekim epidemiološkim okvirom i situacijom epidemiološkom u tim zemljama. Idemo pogledati što su kazali gledatelji na Facebook stranici Otvorenoga. Ante Grubišić, treba se dobro pripremiti vlasnicima noćnih klubova, odmah reći da neće otvarati svoje objekte. Intencija bi trebala biti autodestinacija, čak udar na 2 mjeseca bez plaćanja cestarine. Marijan Marinović, mislim da ćemo imati super sezonu jer cijela Europa nakon dugoga zatvora želi putovanja i slobodu, a osim toga novac za prošli urlaub treba potrošiti i na nama je da se dobro pripremimo za naše goste. Boris Sotošak, treba uvesti COVID putovnicu i samo cijepljenim turistima dopustiti ulazak u Hrvatsku. Hrvatska država treba potpisati sporazum s drugim europskim državama o zelenim putovnicama, kao što su učinili Izrael i Grčka, to je slobodan uzajamni protok turista. Željko Tvrdić, moramo zadržati ovako povoljno epidemiološko stanje i neće biti problema, sezonu će iznijeti privatni apartmani, kampovi, manji hoteli, OPG-ovi i na tome temeljimo svoju ponudu. Imamo sigurne vjerne goste Čehe, Slovake, Mađare, Njemce, Austrijance koji jedva čekaju doći na našu prelijepu obalu i otoke, Hrvatska sigurna od virusa. Dubravko Pokrovac, teško se sada može razmišljati ili govoriti o sezoni, ona ovaj put ne ovisi o suncu i moru i dobrim prometnicama koje su nam prednost u odnosu na ostale, virus, procijepljenost i mjere izolacije, ipak su sezone najvažniji faktor.
Spomenka Vnučac, kao da nikad pandemije nije ni bilo, treba što više cijepiti stanovništvo i raditi na marketing. Ova sezona jednostavno mora uspjeti jer nam se svima crno piše ako se ne radi na moru, Slavonija i ostale županije osjetit će krizu zbog plasmana svojih proizvoda. Eto, tako su rekli naši gledatelji. Idemo sada polako prema kraju emisije, otprilike oko minutu za svakoga. Gospođo Kalcina, poštovanje još jednom. Za privatni smještaj, evo vaša jedna minuta. Što vama treba za što bolje ljeto? Za što bolje ljeto? Pa treba nam između ostalog i podrška države. Dakle, prije svega znamo i svi da se radi na promociji o sigurnosti, da se treba organizirati, kao što je gospodin iz Austrije rekao, dakle, puno više punktova za testiranje, što veća procijepljenost, noćni klubovi, ali paralelno usto, dakle, to ono što ide svima generalno, ali paralelno usto treba, ne smije se zaboraviti na privatni smještaj koji je zapravo bio nosioc i prošle godine, u krizi se pokazao kao nosioc i sigurno je da će biti nosioci i ove godine. Međutim, također znamo da to nije dovoljno. Dakle, ne smijemo zaboraviti da smo već izgubili predsezonu od ove godine, postsezonu smo izgubili od prošle godine, dakle imali smo samo špicu i treba se zapravo raditi na što više ublažavanju i dažbina i davanja, također i za ovu godinu, samo da prežive što kvalitetnije i što bolje ovu sezonu, da bi zapravo cijela destinacija mogla profitirati, jer bez privatnog sektora u određenim destinacijama nema ni njihovog ni proračuna, ni razvoja, ni gospodarstva. Znamo da neki gradovi, neka mjesta zapravo isključivo počivaju na privatnom smještaju. Ukoliko dođe do njihovog gašenja, a doće ili trenutačno i dolazi, zapravo će automatski ta destinacija propasti. Zbog toga se trebamo svi zajedno držati i ne smije se zaboraviti u niti jednom smislu privatni smještaj, neovisno o tome što nisu pravne tvrtke. Hvala vam lijepa, lijepi pozdrav Splitu. Gospodine Ostojiću, koji bi nam trebao biti cilj ove sezone? Pa evo, dozvolite meni da kažem što mislim da bi trebalo napraviti. Mislim da bi trebali napraviti jedan jasan i konkretan plan pripreme ovogodišnje turističke sezone, gdje će biti navedeni svi čimbenici, ne samo turistički, nego i svi ostali koji su sudjelovali u njezinoj pripremi, da se svi dobiju jasne i konkretne zadaće i da se prati njihova realizacija. Ovo što čini ministrica i Ministarstvo turizma sa savjetom za pripremu sezona je odlična stvar. Imali smo evo 3 sjednice. Mislim da je to pravo tijelo na kojemu treba razgovarati o toj temi i usvojiti jedan konkretan program i plan na koji način pripremiti ovogodišnju turističku sezonu. Je li kasnimo sa donošenjem toga plana? Rekao sam i u uvodu, sa današnje perspektive zaista je teško pričati o bilo kakvim brojkama, ali ja sam optimista kao što sam uvijek bio i mislim da imamo sve pretpostavke da sezona bude bolja nego što je bila 2020. Ali nažalost oporavak možemo očekivati tek realno 23. a u najoptimističnijoj varijanti 22. Kratko samo jednom rečenicom, mislite li da kasnimo sa tim planom za pripremu sezone? Početak veljače? Ne. Pa ja, pitali ste gospodina Ognjenovića, mog dragog prijatelja Selimira, kad očekuje Njemce. Ja mislim da ćemo mi prve značajnije brojke imati koncem svibnja, tako da ima još uvijek vremena to učiniti. Stvari se događaju izuzetno velikom brzinom, ne kasnimo po tom planu. Hvala vam lijepo, lijepi pozdrav gospodine Krešiću, pa onda dakle predsezone neće biti. Kratko molim. Pa neće biti u onom klasičnom smislu kako smo mi navikli, dakle neće biti predsezone koja počinje nakon uskršnjih praznika, ali sve kad bi nekakav ozbiljni turizam počeo i sredinom ili krajem svibnja, pa čak i u 6. mjesecu, to još uvijek nije kasno. Znate svi da je Hrvatska ima izuzetno visoku sezonalnost turističke potražnje. Dakle, mi 3/4 naših turističkih noćenja ostvarujemo od sredine 6. pa do, ne znam, kraja 8. mjeseca, tako da to nije kasno. Ono što ja mislim da je zapravo ključno, evo s tim bih i završio, zapravo da se javnozdravstvena, epidemiološka struka i turistička struka na neki način usuglase kad mi možemo zapravo otvoriti granice naše zemlje za dolazak inozemnih turista. Ako to bude prerano i uvjetima koji nisu epidemiološki dobri, onda riskiramo nekakav potencijalni treći val, što bi bilo katastrofa da nam se dogodi prije same turističke sezone. Ako se to dogodi prekasno, onda riskiramo dakle, da ostanemo bez dijela prihoda od turizma koji bi realno mogli ostvariti. Dakle, to mora biti sad jedan fine tuning između Ministarstva turizma, između Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, između cjelokupnog turističkog sektora. Hvala vam lijepa, ministrice. Pretpostavljam da imate projekciju.
kad bismo otvarali granice za inozemne goste? Ovako, prvo bi se osvrnula na ovo što su naši dosadašnji gosti također rekli. Ono što je najvažnije za ovu sezonu je pridržavanje epidemioloških mjera i jedino epidemiološka situacija, ukoliko bude dobra, mi možemo razmatrati da ćemo imati stvarno izuzetno dobru turističku sezonu. Druga stvar, dakle, što se tiče samog savjeta za oporavak i razvoj turizma, mi smo tu sa svim dionicima turističkog sektora sjedili, razgovarali na koji način, što bolje se upravo, to je cilj, pripremiti za nadolazeću sezonu, rješavati postojeće probleme i upravo zato je i pokrenut projekat Safe Stay in Croatia, odnosno sigurnog boravka u Hrvatskoj, koji se sastoji od niz elementa. Granice kad ćemo otvoriti? Pa ja se nadam da će to biti čim prije ovisno epidemiološkoj situaciji, kao što ste čuli, ne samo unutar Republike Hrvatske, nego i izvan Republike Hrvatske. I noćni klubovi hoće raditi, da ne? Ja mislim da ćemo stožer i epidemiolozi sigurno donijeti adekvatne odluke za sačuvanje turističke sezone. Hvala vam što ste bili gosti Otvorenog večeras. Hvala vam, dragi gledatelji, što ste bili s nama. Razgovarat ćemo sigurno još o turističkoj sezoni, a nadamo se da će ona moći početi ipak što prije radi svih nas. Hvala vam lijepa, ugodnu večer želim.